cijenjene obitelji žrtava. Poštovani potpredsjedniče Vlade, gospodine Miloševiću, poštovani ministre pravosuđa i uprave, gospodine Malenica, poštovani izaslanici predsjednika Republike i predsjednika Hrvatskoga sabora, gospodine Tolnauru i gospodine Katičiću, poštovani predsjedniče Srpskog narodnog vijeća, gospodine Pupovac, poštovani izaslaniče predsjednika Republike Srbije, gospodine Matić, poštovani predstavnici diplomatskog zbora, poštovani župane, gospodine Pauk, poštovani gradonačelniče grada Knina, gospodine Jelić i općine Kistanje, preuzvišeni mitropolite Porfirije, preuzvišeni episkope Nikodime, predstavnici Srpskog narodnog vijeća i SDSS-a, predstavnici vijeća Srpske nacionalne manjine iz Šibensko-kninske, Splitsko-dalmatinske i Zadarske županije, predstavnici udruga civilnog društva, poštovane varivođanke i varivođani. Prije 25 godina, mjesec i pol dana nakon dovršetka vojno-redarstvene operacije Oluja, kojim je oslobođen velik dio Hrvatske i praktički završen domovinski rat, ovdje u Varivodama počinjen je težak zločin protiv nevinih i nemoćnih ljudi. U tom je zločinu na svojim kućnim pragovima vatrenim oružjem okrutno pobijeno 9 civila srpske nacionalnosti, vaših sumještana i članova obitelji. I to usprkos tome što na tom području više nije bilo nikakvih ratnih djelovanja. Kao predsjednik Hrvatske vlade duboko žalim zbog toga, te vam u ime vlade ovdje izražavam sućut za članove vaših obitelji, čije živote Hrvatska država, nažalost, nije uspjela zaštititi. Osim što je vaše obitelji zavila u crno, ovaj je zločin i uvreda za suvremenu Hrvatsku, jer vrijeđa ljudsko dostojanstvo. On je gaženje onih ideala za koje su se borili ogromna većina hrvatskih branitelja, među kojima su bili i Srbi, koji su časno branili našu domovinu. A borili su se za slobodnu, demokratsku i tolerantnu Hrvatsku, u kojoj su svi njeni građani ravnopravni, neovisno o svojem nacionalnom podrijetlu, vjerskim ili političkim uvjerenjima. Zločin koji je ovdje počinjen u suštoj je suprotnosti s proglasom tada predsjednika Tuđmana, koji je 4. kolovoza pozvao građane srpske nacionalnosti na dotad okupiranim područjima da ostanu kod svojih kuća i bez bojazni za svoj život i svoju imovinu dočekaju hrvatsku vlast, uz jamstvo da će im se dati sva građanska prava. Počinitelji ovog zločina i Hrvatskoj su nanijeli štetu, a zbog takvih koji se nisu imali hrabrosti predati hrvatskim pravosudnim tijelima, hrvatski su generali godinama morali u Haškom pritvoru braniti čast Hrvatske vojske i države sve do oslobađajuće presude. Nažalost, zločin u Varivodama nije bio jedini takav. Mjesec dana ranije ubijeno je 7 mještana Gošića, nedaleko odavde, 2 dana ranije u Gruborima, pokraj Knina, 6 ljudi. Ovdje sam naveo samo najpoznatija, kao što smo čuli, nažalost, bilo ih je još. Svi ti zločini počinjeni nakon operacije Oluja ni na koji način se ne mogu opravdati. I zbog toga iskreno žalimo. A kao što sam rekao, u Kninu svaki je takav čin bolan za sve obitelji žrtava i ružan ožiljak na pravedno lice i obrambeni karakter domovinskog rata, jer legitimno pravo na obranu nije i ne može biti opravdanje za nedjelo. Dame i gospodo, ono što ovdje želim poručiti je da su ti zločini bili čin pojedinaca, koji su često iz običnog koristoljublja išli u pljačkaške pohode na područje na kojemu još nije bila uspostavljena organizirana civilna vlast, što su iskoristili za svoja kriminalna djela. To nikada nije bila politika Hrvatske države, ni vojnog vrha, a posebno ne predsjednika Tuđmana, već samostalni čin pojedinaca, vojnika ili civila. I to jasno
potkrepljuju i zapisi iz rasprava na sjednicama tadašnje vlade, iz kojih se vidi da je ovaj zločin odmah osuđen. Nakon presude Vrhovnog suda iz 2012. godine, Općinski sud naložio je isplatu odštete obiteljima stradalih. No, unatoč tome, naša tijela imaju zadaću otkriti ko su oni koji su odgovorni za ovaj zločin. Jer zločini ne zastarijevaju, a naša je civilizacijska dužnost kao demokratskog društva da žrtve dobiju pravdu i zadovoljštinu. Hrvatska je u ratu koji nije htjela, nažalost, imala velik broj žrtava i više tisuća nestalih osoba. U Vukovaru i Škabrnji i drugim stratištima su počinjeni tada najveći zločini nakon Drugog svjetskog rata u Europi. Do sad je ekshumirano posmrtnih ostataka za 5181 žrtvu, a njih je 83% do sada identificirano. Više od 80% identificiranih uglavnom je hrvatske nacionalnosti. Nestale su ili smrtno stradale osobe koje su 1991. i 1992. godine, dakle u jeku agresije na Hrvatsku. Nešto manje od 20% identificiranih osoba, većinom su srpske nacionalnosti, nestale ili smrtno stradale 1995. godine. No, mi još uvijek tragamo za 1869 nestalih i smrtno stradalih osoba u Domovinskom ratu i u tom humanitarnom pitanju pristupamo ne čineći nikakve razlike među žrtvama ni na kojoj osnovi. I tu očekujemo intenziviranje suradnje i daljnju izmjenu, razmjenu informacija, prije svega sa Srbijom, ali i sa drugim državama u susjedstvu. Poštovani pripadnici srpske zajednice u Hrvatskoj, danas vam želimo odaslati poruku pomirbe, kao i nade u izgradnju zajedničke budućnosti svih hrvatskih građana, neovisno o njihovom podrijetlu. To ne znači zaboraviti što se događalo u ratu prije 25 godina, nego izvući iz toga pouke i pružiti jedni drugima ruku mira. To za Hrvate znači smoći snage i priznati da su u Domovinskom ratu, premda obrambenom, nažalost počinjeni zločini nad srpskim civilima koji se nisu smjeli dogoditi, koji nemaju opravdanja i koji zaslužuju svaku osudu i procesuiranje odgovornih, jer Hrvatska se branila od agresije, ne od nedužnih civila. To za Srbe u Hrvatskoj znači smoći snage i priznati da je na Hrvatsku izvršena agresija Miloševićevog režima i bivše JNA i da se ne može opravdati oružana pobuna protiv legalno izabrane vlasti i demokratske volje hrvatskog naroda za samostalnom državom, nego da zaslužuje nedvosmislenu osudu, osobito u ovom kraju gdje su još u kolovozu 90. u susjednim Smrdeljima i Đevrskama podignute prve barikade. To znači jasno ograđivanje od tadašnje velikosrpske politike, u čije su ime tisuće nedužnih ljudi ubijeni diljem Hrvatske i zbog koje su poginule tisuće hrvatskih branitelja, među kojima još uvijek mnogo nestalih, a mnogi zločini su također do danas ostali nekažnjeni. Među njima su i zločini počinjeni 91. u susjednim spaljenim hrvatskim selima, Ičevu, Rupama, Laskovici, Piramatovcima, Krkoviću, Cicvarama i na Miljevačkom platovu, u kojima su deseci starijih civila također ubijeni i za koje zločinci još uvijek nisu odgovarali. Svi trebamo imati snage preuzeti svoj dio odgovornosti i staloženo sagledati svu slojevitost i težinu tadašnjih zbivanja i okrenuti se budućnosti. Hrvatska kao zemlja koja je pobijedila u nametnutom ratu danas ima snage za to, ali i dužnost i želju da se svi njeni građani u njoj dobro osjećaju. To treba biti naša nova i zajednička pobjeda. Želimo da kao društvo gradimo bolje odnose
i snažimo međusobno poštovanje za dobrobit naše zajedničke hrvatske domovine. To znači i bolje životne uvjete za sve građane i za sve hrvatske krajeve, bilo da u njima žive Hrvati, Srbi ili druge manjine. Jedino ćemo tako iskoristiti sve potencijale naše Hrvatske. Upravo zato smo u programu Vlade najavili projekt Dalmatinska Zagora, Lika, Banovina i Gorski Kotar, jer nam je želja da ove krajeve oživimo i osiguramo osnovne preduvjete za razvoj, ali i za život dostojan 21. stoljeća. Tu ponajprije mislim na vodu, struju i ceste, kao i na osnovne komunalne djelatnosti, jer je to preduvjet za povećanje gospodarske aktivnosti i za stvaranje radnih mjesta. Ravnomjerni razvoj Hrvatske prvi je korak u smjeru jačanja ravnopravnosti svih njenih građana. To je smjer za koji se zalaže naša vlada i na kojem ćemo u naredne 4 godine raditi na dobrobit svih hrvatskih građana. Zato ćemo i u ovom mandatu nastaviti naše partnerstvo, iskreno partnerstvo, s predstavnicima nacionalnih manjina, jer smo uvjereni da je to dobro za hrvatsko društvo. Svjesni smo i brojnih naslijeđenih poteškoća, ali smo odlučni u tome da ih rješavamo i da to radom i dobrom voljom možemo postići. Uvjeren sam da svi zajedno, s obnovljenim povjerenjem u hrvatske institucije, možemo graditi bolju i uspješniju Hrvatsku, u kojoj svi hrvatski građani srpske nacionalnosti, poput našeg velikog Nikole Tesle, mogu izjaviti da su ponosni na svoj srpski rod i svoju hrvatsku domovinu. Takva ponosna Hrvatska svih svojih građana bit će najveće priznanje svim nedužnim žrtvama i svima onima koji su pali braneći hrvatsku slobodu i demokraciju. Na svima nama danas je da svojim svakodnevnim zalaganjem i suradnjom gradimo takvu Hrvatsku. Hvala vam.